Slušate Music Pub Zlatka Turkalja. Djevojka iz moga kraja, na usnama njenim kušam, okus prvih poljubaca, okus prvih oskoruša. Ona pamti davne riječi, slatke boje zavičaja. Ima želju da me liječi, djevojka iz moga kraja. Kakvi su vaši dojmovi, recimo 2015. pred sam nastup, pred izlazak, pred publiku, za vrijeme koncerta i kada se vraćaju na bis? Pa znate što ću vam reći, nije to tako jednostavno. Jer ja prvo imam stanovite godine i stanovito zdravlje. Jel? Pomišljao sam zatvoriti dućan od nove godine i baviti se samo autorskim radom, zaobići scenu. A ponovo ću, gdje drugi neće, divljom zvijezdom vođen. Jer to je moj zanat, to je moj zanat, to je moj zanat. Ja sam za to rođen. Rekli ste sami u dokumentarnom filmu da ste baš živjeli život. Bog me jesam, naživio sam se života i tu volim dešavalo mi se apsolutno svašta, koji je bilo problema sa zdravljem, koji je bilo. Međutim, nisam nikad prestajao ni tim okolnostima raditi. Završit ću s jednom rečenicom, koja nije moja, nego je od Jevtušenko, ne? Toliko su mi prepunili život da u njemu više nije bilo mjesta za mene. Najljepši pozdrav, sve što želim sebi u najmanjoj mjeri i više još želim i vašim slušateljima.